U 13 sati je odbor za Ustav oko MOST-ovih referendumskih inicijativa. Hoće li oba pitanja biti poslana na ocjenu ustavnosti? Da, imamo sada u 13 sati odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav. Predsjednik Sabora nam je dostavio izvješće Vlade prema kojem izvješću su obe inicijative i odlučujemo zajedno i dosta je stožerokracije. Prikupile dovoljan broj glasova, čime su se ispunili uvjeti da Hrvatski sabor može raspisati referendum. Mi smo to najavljivali s obzirom da i mi u vladajućoj većini, ali gotovo svi ustavnopravni stručnjaci u Hrvatskoj govore da je jedno pitanje sigurno protuustavno, a mnogi od njih misle da je i drugo. Odlučiti ćemo danas na odboru za Ustav da se predloži Hrvatskom saboru zaključak kojim bi nakon rasprave i glasovanja Hrvatski sabor oba pitanja poslao Ustavnom sudu na ocjenu ustavnosti. Hvala.